U Donjoj Šemnici položeni su vijenci, upaljene svijeće kod spomenika dvima herojima iz Domovinskog rata. Pa evo, zahvaljujući inicijativi mještana Donje Šemnice kao i u organizaciji dobrovoljnog vatrogasnog društva Donja Šemnica uz pomoć graditeljstva Merkaš, naravno da se i grad Krapina uključio. Prošle godine je svečano otvorena spomen ploča za dva poginula branitelja Krepelnika i Haraminu koji su upravo ovu školu pohađali, koja je ovdje iza nas i za koje je ova spomen ploča postavljena. Čast nam je da se evo svake godine ovdje u Šemnici organizira i turnir u spomen na ta dva poginula branitelja koji je svesrdno pripomogao i grad Krapina. I naravno prije samog otvorenja turnira se i njih prisjetimo, evo i položimo cvijeće, zapalimo svijeće, jer jednostavno heroji nikad ne smiju umrijeti i oni moraju živjeti u našim srcima, u našim mislima. Malo nogometni turnir u Donjoj Šemnici u spomen na branitelje, na poginule dečke iz ovog kraja. Da, to je deveti predo malo nogometni turnir koji organiziramo 2014. godine. Potpora je od grada Krapine, naših mještana, da to održimo, povijest za naše branitelje, da se sjećaju ljudi na to, da to živi med nama i da u budućnosti još uvijek to nastavimo tako gajiti, tu našu tradiciju. Pred 9 godina, kako je to izgledalo, kako to danas izgleda, koliko momčadi se okuplja, da dolaze branitelji? Evo, prve godine 2014. smo imali rekordni broj momčadi, 32 momčadi, to je bio najjači turnir. I onda se to malo smanjivalo, sad okupljamo 16 do 20 momčadi i branitelji tu pomažu nam u organizaciji, osiguranju i svoju ekipu ima Hvidra Krapina, tako da i sudjeluju u nogometnom turniru.